nema ni malo razloga i nevjerojatno da smo morali toliko dugo čekati u situaciju u kojoj sve svjetske evropske vlade već davno imaju jasnu sliku što žele i kojim instrumentima to žele postići, bez obzira što je situacija jako teška. Ono što nas najviše iznenađuje je iznenadan kopernikanski obrat oko rebalansa proračuna. Naime, još jučer prema tvrdnjama ministra financija on nije bio potreban i govorilo se da se neće dogoditi i da se neće na njega ići prije sredine godine, odjednom ide se. Dakle, to očito govori o nerazumijevanju, odnosno o nesuglasju oko tog problema unutar hrvatske vlade i među premijera i ministra financija. Danas vidimo da se sa rebalansom proračuna ide. Inače, ne znam da li da kažem da nam je drago što je nakon toliko dugo čekanja jedan veliki broj prijedloga iz SDP-ovog antirecesijskog programa koji je predložen prije skoro mjesec dana konačno usvojen. Ali odgovor na vaše pitanje je, nije jasno zašto smo toliko dugo morali čekati na antirecesijske mjere.